A mi nastavljamo dalje. 40 godina nakon što je romanca o 3 ljubavi Antuna Šoljana proizvedena u Zagrebačkom teatru ITD, prvi je put na sceni kazališta Gavela, a već za 2 dana premjerno i u splitskom HNK. Fabula je vrlo jednostavna, 4 lika, gospa, službenica, kapelan i vitez jedini su protagonisti. Mjesto radnje dvorac, u pozadini križarski ratovi. Priča je to o žudnji, ljubavi, ratu, nadi i izgubljenim iluzijama. Koliko već ima da je naš gospodar, moj muž, otperijao u sveti? Željna je, pa mogli bi reći svega, najviše života. I baš kao za vraga pojavljuje se vitez koji sve to pomučuje i završava pa pomalo fatalno. Ja ne znam kako baratate mačem, ali naoružani ste ljeporječivošću. Šoljan se jako lijepo igra sa stihovima. Mislim da se vidi nekakav ironični odmak u njegovom pismu. Šoljanov maestralni tekst za mladog glumca izazovan vrsnoćom svojih stihova govori i protiv ograničenja, kaveza svake vrste, o nemogućnosti ostvarenja cjelovitosti. Da li je on aktualan? Onoliko koliko je ljubav aktualna uvijek, jer je univerzalno pitanje koliko je duhovnog ili tjelesnog smiješano u ljubavi, da tako kažem, i kako jedno hrani drugo i kako jedno bez drugog ne može. Romanca o 3 ljubavi, jedan od najpoetičnijih tekstova hrvatske dramske književnosti, u našim se kazalištima igra relativno često, jer očito dobro komunicira sa svakim vremenom.